Gospodine Stipiću, vi ste savjetnik Vlade Republike Hrvatske za Hrvate izvan Republike Hrvatske, jedan od tri izabrana člana u Saveznoj Republici Njemačkoj. Recite nam nešto o savjetu Vlade Republike Hrvatske za Hrvate izvan Republike Hrvatske. Kao što i samo ime govori, savjet je savjetodavno tijelo vlade, što znači da nominalno nije obavezujuće, ali u svakom slučaju ova trenutna vlada Andreja Plenkovića ima itekako sluha za naše potrebe i probleme. Naša zadaća je pomagati Vladi Republike Hrvatske u kreiranju i provedbi politike, aktivnosti i programa u odnosu na Hrvate izvan Republike Hrvatske. Savjet se sastoji od ukupno 55 savjetnika. Njemačka je, kao što znamo, domovina velikom broju Hrvata, po zadnjim podacima skoro njih 400 tisuća, te upravo iz toga razloga dodijeljena su tri zastupnika samo za tu zemlju. Određeno vrijeme već obnašate ovu odgovornu zadaću. Recite nam nešto o dosadašnjim postignućima savjeta. Sadašnji saziv savjeta ulazi u svoju završnu četvrtu godinu mandata i slobodno mogu reći da su iza nas značajni rezultati. Jednom godišnje savjetnici se nalaze na sjednici u Hrvatskoj. Konstituirajuća sjednica bila je u Zagrebu, zatim prošle godine bili smo u Šibeniku, a ove godine već za mjesec dana biti ćemo u Varaždinu. Mislim da već samim time, znači samim rasporedom sjednica diljem Lijepe naše, može vidjeti tendenciju državnog ureda na čelu sa državnim tajnikom Zvonkom Milasom, kako je cilj senzibilizirati svaki dio Hrvatske za Hrvate izvan Republike Hrvatske. U svim prethodnim navedenim gradovima susretali smo se sa predstavnicima županijske vlasti, gradske vlasti i brojnih drugih. Upravo iz tih i takvih susreta izrodili su se i mnogobrojni projekti, ali istaknuo bih samo neke od najznačajnijih projekta ovog aktualnog savjeta. To su omogućiti učenje hrvatskog jezika online, promjena zakona o stjecanju hrvatskog državljanstva i istaknuo bi još pokretanje hrvatskog HRT5 internacionalnog programa HRT-a. Što nam konkretno donosi ili znači promjena zakona o stjecanju hrvatskog državljanstva? Prije svega, promjena zakona možemo zahvaliti Ministarstvu unutarnjih poslova na čelu sa državnim tajnikom Željkom Katićem, koji je sudjelovao na svim sjednicama savjeta te je imao itekako sluha za naše argumente. Izmjenama zakona o državljanstvu povećava se dobna granica za prijavu u evidenciju hrvatskih državljana do navršene 21. godine života djeci rođenoj u inozemstvu, čiji je jedan od roditelja u trenutku njihovog rođenja hrvatski državljanin. Također, izostavlja se generacijsko ograničenje za stjecanje hrvatskog državljanstva za potomke iseljenih Hrvata, te se njih i njihove supružnike oslobađa obaveze udovoljavanju pretpostavci poznavanja hrvatskog jezika i latiničnog pisma. Naravno, isto tako hrvatske kulture i društvenog uređenja. Omogućava se i stjecanje hrvatskog državljanstva prirođenjem za maloljetnu djecu, čiji je jedan od naravno roditelja stekao hrvatsko državljanstvo, kao iseljenik ili potomak iseljenika iz Hrvatske. Predlaže se i pojednostavljenje izvođenja dokaza za pripadnike hrvatskog naroda, koji ne raspolažu osobnim dokazima o pripadnosti hrvatskom narodu, a čije roditelje nedvojbeno utvrđena pripadnost hrvatskom narodu. Kako je stanje konkretno u Saveznoj Republici Njemačkoj? Kakva pitanja imaju za savjet Hrvati u Njemačkoj? Ono što ja pokušavam naglasiti od početka svoga mandata je to kako mi ne rješavamo pojedinačne probleme naših iseljenika. Nažalost ili na sreću, pitanja je zaista mnogo. Enorman je broj pitanja koji naši iseljenici imaju. Sukladno tome, mnogo bi se vremena gubilo na rješavanju svih slučaja, ali ono što mi kao savjetnici možemo napraviti je, barem u ovom slučaju konkretno, biti vidljivi, biti u kontaktu sa našim udrugama, zajednicama, sportskim društvima, te ih upućivati na razne institucije. Ja opet što kažem, ja što pokušavam je biti vidljiv, prikupiti sva pitanja, probati naći zajednički nazivnik kod tih pitanja i onda, kao što sam rekao, proslijediti pitanje na dotičnu instituciju. Isto tako, na svakoj sjednici savjeta pokušavamo se mi unutar Savjeta Europe međusobno dijeliti mišljenja, uspoređivati upite te doći do zajedničkog rješenja. Naša grupa Savjet Europa po tom pitanju zaista je aktivna te svojim radom doprinosi rješavanju mnogih problema. Spomenuli ste grupu. Kako je podijeljen savjet? Djelujete po nekim odjelima? Upravo tako, savjet je podijeljen na 4 podgrupe, kao što sam rekao. Kada kažem podijeljen, ne mislim doslovce, nego mislim na skupine iz kojih dolaze savjetnici. Naime, 4 su skupine od kuda dolaze savjetnici, a to su redom predstavnici iz skupine iz prekooceanskih zemalja, predstavnici iz europskih zemalja, predstavnici Hrvata iz
odnosno Hrvate iz Bosne i Hercegovine, te predstavnici hrvatske manjine u europskim državama. Osim toga, Hrvati izvan domovine odlični su lobisti, odlični su promotori Hrvatske, te su spremni dovesti investitore u Hrvatsku. Nekoliko je inicijativa za pokretanje manjih radnih skupina unutar savjeta koje bi se bavile stranim investicijama te pokušale objediniti sva znanja i iskustva koje mi kao savjetnici u aktualnom savezu savjeta imamo u jedno radno tijelo koje bi rezultiralo upravo tim pokretanjem ulaganjem stranog kapitala u Republiku Hrvatsku. S kim sve surađujete prilikom rada u savjetu? Državni ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske zaista je u svakom trenutku na raspolaganju savjetnicima. Svoju zadaću oni obavljaju izuzetno profesionalno, angažirano te brzo, što je danas u današnje vrijeme jako bitno. Slobodno mogu reći da skoro svim ministarstvima imamo kontakte, a posebno bi naglasio Ministarstvo vanjskih i europskih poslova te bivšu ministricu Pejčinović-Burić. I isto tako državnog tajnika u Ministarstvu unutarnjih poslova Željka Katića. Osim ministra i državnih tajnika lokalne uprave, također se sa nama na raspolaganju i predstavnici gradske i lokalne upravu, a na našem slučaju u Saveznoj Republici Njemačkoj izuzetno veliku ulogu je odigrao i naš bivši veleposlanik, a sadašnji ministar vanjskih poslova Gordan Grlić Radman, koji nam je zaista stajao na raspolaganju i podržavao gotovo naš svaki projekt. Gospodine Stipiću, koji su daljnji planovi vašeg rada u Savjetu Vlade Republike Hrvatske za Hrvate izvan Republike Hrvatske? Prije svega koncentriran sam na završetak ovog aktualnog mandata. Nakon toga mi kao savjet, kao tijelo, moramo vidjeti jesmo li ispunili ciljeve koji smo si zadali na konstituirajućoj sjednici. U svakom slučaju smatram da je savjet izuzetno mlado tijelo, ovo je tek drugi saziv, ali isto tako smatram kako već sada radi jako dobar posao, te kako će se sa vremenom biti sve bolji i bolji, bit će više iskustva, a Hrvati diljem svijeta znati će kako imaju partnera i mjesto gdje mogu rješavati svoje probleme, te davati savjete za poboljšanje života Hrvata izvan Republike Hrvatske i ono najvažnije, omogućiti svim zainteresiranim povratak u domovinu. Gospodine Stipiću, evo za kraj, recite nam nešto kratko i o vama osobno. Pripadate mlađoj generaciji Hrvata u Berlinu. Tako je, upravo sam sam predstavnik te nove generacije Hrvata u Berlinu, kao što ste i rekli, i smatram da je to bio jedan dobar povod da se mene imenuje kao savjetnika koji bi upravo mogao prenositi sve poruke i potrebe koje mladi Hrvati, ne samo u Njemačkoj, imaju, razloge iseljavanja, razloga s koji, probleme s kojim se muči i naravno razloge zbog kojih bi se vratili. Znamo, kao što sam već prethodno spomenuo, da državni savjet zaista svima su vrata otvorena, mnogo Hrvata se odlučuje na povratak iz prekooceanskih zemlja, iz europskih, i sam mogu primijetiti tu jednu tendenciju kod pripadnika trećih generacija Hrvata izvan Republike Hrvatske, posebice u Njemačkoj, kod kojih je izrazito jaka ta želja za povratkom, što smatram izuzetno korisnim i dobrim za Hrvatsku. Hvala vam lijepa. Hvala vama.